Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti i mrežu TV Split. Radničko vijeće Splitskog prometa već godinama upozorava na poteškoće koje ometaju normalno poslovanje ove tvrtke. U posljednja 24 sata dogodili su se i novi problemi. Jedan prometov vozač ponovno je napadnut na svom radnom mjestu, a tvrtka je ostala bez financijske potpore općine Dugi Rat, zbog čega se na njezinom području autobusi od danas više ne zaustavljaju. Na početnoj stanici linije broj 7 na Žnjanu napadnut je vozač prometa. Zatražio je karte od dvojice mladića, a oni su ga napali. Jedan ga je udario šakom u glavu i razbio mu arkadu. Ostavili su ga u krvi i pobjegli. Na mjesto napada stigla je policija. U potrazi su za napadačima. Hitna pomoć odvezla je vozača prometa u bolnicu. Prije nekoliko dana napadnut je i vozač 15-tice, ali bez težih posljedica. Svako malo se takve stvari događaju. Ljudi jednostavno rade svoj posao i ne znam kako to opisati, šta je to u glavama da tako nešto napravi. Osim što ustrajavaju na izmjenama zakona kako bi se vozače bolje zakonom zaštitilo, u prometu razmišljaju i o uvođenju video nadzora u autobuse. Pa jesmo, o tome razmišljamo, određen broj busa ima antivandal kabine, evo sad i ovi svi novi koji su došli, koji će doći također imaju. Isto tako radimo na tome da se kazneni zakon promijeni u dijelu da vozači autobusa da i se tretira kao službena osoba, napad na službenu osobu. Jedino na taj način dijelom će imati veći efekt. Vandalizmom su zgroženi i oni koji se u prometovim autobusima svakodnevno voze diljem Dalmacije. Jel bi trebalo zaštititi malo bolje vozače? Trebalo bi. Po mom mišljenju bi. Jeste li kad doživjeli neku neugodnu situaciju? Ne. Nego i ne odajem poštovanje, jer moj život u svojim rukama drže i osjećam se sigurno dok me vozi. Samo znaš šta, kad bi meni napalo ovoga, kad iđe se u dva i po, ja bi skočila, stara sam za njim, ušila bi ga ja, prije nega šopera, ja bi ga branila. Ne brani nikad, šta će ja znam. Mislite li da se vozači mogu malo bolje zaštititi? A trebalo bi zaštititi, jer ima svašta stvarno. Jeste li kad doživjeli neku neugodnu situaciju? Ne može, ništa. U sjeni napada na vozače i borbi za opstanak na tržištu, promet obnavlja svoj vozni park. Prvi dio autobusa iz projekta preko EU fondova, kvota 34 autobusa. Ova prva grupa je došla, 14 autobusa Solo marke MAN i u dolasku još 20 zglobnih autobusa marke Mercedes. Do kraja mjeseca ju očekujemo i u 9. mjesecu svi na cesti. I dok novi autobusi ulaze u prometovu garažu, iz nje u komadićima izlazi 14 starih. To su autobusi sa normalno ispušnih plinova 0, 1, 2, a ovi novi imaju normu Euro 6. Tako u tom dijelu ne zagađuju okoliš, ovi stari, moderni su, niskopodni. Ima antimadal kabine, klimatizirani, najmoderniji. Godinama je ovo splitsko komunalno poduzeće bilo među najlošije opremljenima u cijeloj zemlji. Prometovozni park bio među starijima u Europi. Trenutačno je prosječna starost njegovog voznog parka 13,5 godina. Sa ovih 34 će biti oko 10,5-11 i po drugom projektu iduće godine kad dođu još 18 buseva, to će biti 52 nova, negdje 7,5 godina. Je to neki evropski prosjek? Pa je. 52 nova prometova autobusa ukupno su vrijedna 110 milijuna kuna, od čega je čak 105 milijuna bespovratnih. U povijesti prometa ova će 2019. biti upamćena kao godina s rekordnim ulaganjem u vozni park. Posljednje slično ulaganje dogodilo se prije 11 godina, kada je za 13 milijuna eura kupljeno 40 gradskih autobusa. Ministarstvo gospodarstva, poduzetništva i obrta isplatilo ukupno 2 milijarde kuna bespovratnih sredstava poduzetnicima prema svim pozivima koje je ministarstvo objavilo u posljednje 4 godine. Riječ je ukupno 29 poziva na dostavu projektnih prijedloga koji su objavljeni u okviru operativnog programa Konkurentnost i kohezija od 2014. do 2020. za prioritetne osi jačanje gospodarstva primjenom istraživanja inovacija i poslovnu konkurentnost.
Poduzetnici iz četiriju dalmatinskih županija od 2015. do danas povukli su više od 550 milijuna kuna bespovratnih sredstava iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Kroz poticaje Ministarstva gospodarstva, poduzetništva i obrta u tom je razdoblju financirano sveukupno 320 projekata za poboljšanje konkurentnosti, podršku razvoju malog i srednjeg poduzetništva u turizmu, razvoj poslovne infrastrukture, inovacije, kompetentnost i razvoj te razvoj poslovne infrastrukture. Navodno je turistička sezona ove godine u Dalmaciji podbacila od 3-4%. Privatni iznajmljivači govore o 20% podbačaju, no službene statistike pokazuju nešto potpuno drugačije. Prema podacima sustava e-Visitor, tijekom srpnja Hrvatska je zabilježila ukupno 4 milijuna i 600 tisuća turističkih dolazaka, što je 0,7% manje nego isto mjesecu lani, a oni su ostvarili 30,5 milijuna noćenja ili 1,3% manje, objavila je Hrvatska turistička zajednica. U Splitsko-dalmatinskoj županiji je 4,5% više dolazaka, no broj noćenja je samo 0,7% veći. A upravo sustav e-Visitora je jedinstvena informatička podloga koja omogućava precizno praćenje turističkih pokazatelja na dnevnoj bazi, ističe direktor Splitsko-dalmatinske turističke zajednice. Informacijski sustav za prijavu odjavu turista e-Visitor osvojio je 3. mjesto i nagradu Svjetske turističke organizacije za inovativnost u UNVTO za inovativnost i istraživanje u tehnologiji. To se dodijelilo u Madridu. Zašto to govorim? Govorim zato što većina zemalja u Europi nema sustava e-Visitor. Mi smo jedna od rijetkih zemalja koje možemo dnevno pratiti informacije koliko imamo turista, koliko imamo noćenja, koliko imamo dolazaka, a najprecizniji su podaci koji se iznose na kraju mjeseca. Unatoč dobrim brojkama, srednjodalmatinskom, ali općenito hrvatskom turizmu kronično nedostaje radne snage. U našoj županiji nemamo konkretnih zastoja zbog toga, ali naravno problem postoji. A što se tiče turističke sezone, kao što sam rekao, još uvijek smo u plusu u turističkoj sezoni. Stella skreće pozornosti na donesenu studiju nosivih kapaciteta u turizmu koja je pokazala kako je srednja Dalmacija na granici kapaciteta u srpnju i kolovozu. No turistička sezona ove godine nešto je drugačije započela nego ona godinu ranije. Imali smo najveće povećanje ove godine, prva 4 mjeseca, da malo proširim temu. Znači imali smo 20% povećanje noćenja prva 4 mjeseca u predsezoni, međutim kao što znate imali smo 22 dana kiše u svibnju, to nas je malo usporilo. U srednjoj Dalmaciji zabilježena je jedna takozvana srpanska rupa koja očito nije pokvarila krajnji rezultat. Prema svemu sudeći, do kraja godine turističke brojke bi trebale biti ili na razini prošlogodišnjih rekordnih ili čak par posto bolje. Grad Hvar je u prvih 7 mjeseci ove godine zabilježio ponovni turistički rast koji se ogleda u povećanju broja dolazaka i noćenja u odnosu na prošlu, također rekordnu 2018. godinu. Od početka godine turistička zajednica grada Hvara zabilježila je 116 137 dolazaka u odnosu na 112 946 u prošloj godini, što je rast od 3%. U istom razdoblju ostvareno su 414 363 noćenje odnosno na 402 032 u 2018. godini, što je porast za više od 3%. U strukturi dolazaka najzastupljeniji su gosti iz Ujedinjenog Kraljevstva i Sjedinjenih Američkih Država, a potom slijede gosti iz Europe, među kojima su najzastupljeniji Nijemci. Šolta, Rijeka, Kola na Pagu, Mljet, Kaštela, neka su od mjesta u kojima je najavljeno kažnjavanje uporabe tiramola okrenutih prema javnim prometnim površinama. Kazne sežu i do 2000 kuna. Splitski gradonačelnik Andro Krstulović Opara pak jasno je dao do znanja kako se takvo nešto neće dogoditi u Splitu. Poručuje kako su tiramole živopisna slika grada Splita te da ih je potrebno poticati. Donesene su nove komunalne odluke kojima se žele zabraniti tiramole. Tiramole su zaštitni znak Dalmacije. Osim što su tradicija, velika su turistička atrakcija. Za one koji ne znaju što je tiramola i kako je dobila ime, objasnila je stanarka Splitske jezgre. To su vam konopci koji su vam spojeni od zgrade do zgrade, razumijete, sa ovim malim okovicama, dobro zategnuto, meni to sin stavio prije 20 godina. I onda fino, stavite, napravite jedan grob, potegne se, zavežete dobro i onda slažete robu, ono, sterete, jel, i potežete. I to se zove tiramola, tiramola. Tiramola je jedan od zaštitnih znakova. Vijest o zabranama tiramola poprilično je zabrinula Splićane, a neki su poručili kako postoje drugi problemi na ulicama, oko kojih se trebaju voditi rasprave. Znate li što su tiramole? Normalno da znam. Ko ne zna?
Koga, ko ne zna da ga naučimo? Evo, recite nam, pokušavaju zabraniti iz komunalne zajednice tiramole, što mislite o tome? Čula sam i to je grozno, znači nema nikakvog smisla, ovo je ono što čini Dalmaciju tako posebno, tako da tiramole svakako palac gore, ali bi isto tako se više trebali pozabaviti sa ljudima koji oštećuju i rade iznered, ne samo po palači nego svugdje, počevši od prije neki dan grafita koji je napisana Zlatnim vratima, to se treba zaustaviti. Ovo su ljudi koji tu žive i to je ono što nas čini posebnima, tako da nikakve zabrane, to se treba ostaviti. Teško je ljude koji tu žive stoljeće, tako rekuću, u palači, da maknu tiramole, ali jednostavno u staroj jezgri se nema di suši roba, nego na starinski način tiramole, ja to ne bi ukinio. I to ne bi se trebalo, dobro je na nekim mjestima gdje je to, recimo zamislite vi koliko je to živopisno, pogledati ove tiramole, ja? To se ne bi smjelo, pa ja mislim da je i poteštat rekao da ne u nekim mjestima, ali tako? To je ipak neka naša tradicija, ne možete sve skiniti, brate, možda ovo Split postane velika kužina. Što vi kažete? Ja nemam ništa protiv, znate, mora biti tih malih restorančića, taverna i to. Ali izvinite, bilite vi volili da prolazite i da vam neko gleda upijat? Ja nikad ne bi sebi dozvolila takvu večeru. Prolazim ovim uličicama ovdje i sve, ljudi jedu, a bogati ljubi, prolazimo mi, prašina se diže, se meni se čini da to nije ni higijenski. Ljudi žele to vidi, ja baš ovdje imam tu iza radin i vidim često puta stanu ovdje i slikavaju te tiramole non stop, naročito ovi iz dalekog istoka. Nevjerojatno, a šta će zabraniti, zašto? Čemu? Pa to je... Kome to smeta? Pa to je opjevano. To je baš i lijepo vidjeti da... naše kulture. To znači da neko živi u palači, da nije samo prazna i da nema više ni dućana, ljudi, nema nikoga. Marmontova ulica, Trg Gaje Bulata, Zagrebačka, Bana Jelačića, samo su neke od ulica kojima je iz sigurnosnih razloga zabranjeno korištenje tiramole. Turisti često slušaju priče kako su Dalmatinke veliku pažnju predavale, kako razgrnuti rublje, a da ih susjede ne bi ogovarale. A postoji priča kako bi uvečer kupile rublje s tiramola da ih ne bi urekle vištice. Turisti veliku pažnju predaju tiramolama, za njih je to nešto neviđeno drugačije i stoga ih često fotografiraju. What do you think about this hanging clothes? Što mislite o ovoj odjeći koja visi? Pa u redu je. To je naša tradicija i ti ljudi nemaju gdje objesiti odjeću da se suši. Mislite li da izgleda lijepo ili ružno ovdje u centru grada? Da, nekako daje nešto palači, kao neki lijepi nakit. Ne znam, izgleda kao muzej, umjetno za mene. To the palace like nice accessory. I don't know. Yeah, I don't know. It looks like museum piece of art to me. Ovdje je nešto posebno. Ne znam, mislim da je prirodno. Ja sam iz Španjolske i mi također koristimo za sušenje odjeće. Tiramole su dio kulture, tradicije, ali i pjesama. Legendarni Toma Bebić opjevao je splitske tiramole. Cvića, samoupitare, tiramoli vežu skale, a murtila i lancuni lipo rese moju kalu. U Omišu će se od 16. do 18. kolovoza upriličiti 13. po redu gusarska bitka. Riječ je o najposjećenijoj manifestaciji u Dalmaciji koja će ove godine ponuditi bogati trodnevni program. Omiš će i ove godine zaživjeti na gusarski način. Već tradicionalno 18. kolovoza održava se gusarska bitka. Svaku godinu hoćemo malo pojačati program. Znamo da je to jedan od jačih programa u Dalmaciji. Bude preko 10.000 ljudi, tako da i ovu godinu tako očekivamo jedan veliki broj ljudi. Ove godine radimo 3 dana, svaki dan će biti koncerti, znači prvog dana je Evergreen, drugi dan je Maja Šuput, treći dan znači, na samu bitku je Milo Krnić. Što se bitke tiče, svi su gusari spremni, svi učesnici, bit će preko 100 učesnika u toj samoj bitci, tako da sve je spremno i jedva čekamo početak bitke. 3 dana gusari će vladati Omišem, a vrhunac programa uvijek je vjerodostojna gusarska bitka. Buke kao svaku godinu, ko zna koliko će eksploziva otići, ali... Sve u nekome redu i sve će biti kako treba. Gusarska bitka u Omišu od početne ideje prerasla je u tradiciju. Prve godine moram reći da smo imali isto 10.000 gledatelja, i ovih svih više godina imamo sve više i više gledatelja. I sama bitka se proširila sa jednog dana na 3 dana i posebno mi je drago što je narasta taj dio koji je vezan za djecu, gdje su djeca uključena, velika je potražnja upravo
familije s djecom stranaca koji upravo žele uključiti svoju djecu u samu bitku. Dakle, imamo tu i suvenire. U Omišu imamo i gusarsku konobu koja je nastala na osnovu gusarske bitke, imamo i gusarske izlete. I dakle, cijeli jedan brend se razvio grada oko gusarske bitke i oko omiških gusara. I to je nešto što je ovdje zanimljivo, ali je bitno naglasiti da to nisu nikakve legende, nego omiški gusari su povijesna istina, imamo zapisa, imamo sve. Dakle, nije priča stvarno, nije bez veze, ima svoje utemeljenje, ima svoju tradiciju. I ovdje je bitno naglasiti da smjer u kojem ide turizam u Europi je upravo revalorizacija povijesne baštine i rekonstrukcija povijesnih događanja. I to je upravo što mi radimo u Omišu i to smo prepoznali prije 13 godina i pokazalo se da je to pravi put. I ove godine posjetitelje Omiške gusarske bitke očekuje bogati trodnevni program. Bitka je uvijek 18. kolovoza, koji god dan da pada. Evo, ove godine nam je palo u nedjelju, tako da smo pripremili bogat program od petka do nedjelje u Omišu. U petak počinjamo laganini, dakle večer evergreena, strani domaći hitovi, Marko Tolja i Big Band iz Makarske. U subotu imamo dječji gusarski dan koji zapravo nas jako raduje, jer su najveća naša najvjernija publika upravo djeca. Za djecu smo pripremili niz aktivnosti, od likovne radionice za najmlađe, sportski poligon za malo starije, Budi gusar na jedan dan, gdje će se oni natjecati u trčanju, skakanju i slično. Kao finale te večer je glazbeni program, koncert Maje Šuput. U nedjelju, dakle, centralno događanje, mimohod povijesnih vojnih postrojbi kroz grad. Ove godine imamo 5 povijesnih postrojbi, više od 100 sudionika. Nakon toga je bitka i iza same bitke i vatrometa je koncert Mile Hrnića. Gusarska bitka u Omišu ove godine održava se od 16. do 18. kolovoza. U sklopu kulturnog ljeta u Podstrani sinoć je koncert održala popularna Ana Opačak. Donosimo djelić ozračja. A svijet je, kako pjesma kaže, zaista bio predivan, barem na nekoliko sati, zahvaljujući divnom glasu Ane Opačak i njenom glazbenom repertoaru koji se savršeno klopio u magično ozračje Ljetnikovca Sindro. Prije koncerta razgovarali smo s Anom, koju smo upitali što očekuje od večerašnjeg koncerta. Evo, presretna sam prvo da kažem što sam ponovno ovdje. Svake godine kažem, pa evo, rado ću se vratiti ako me budu opet htjeli. Evo, stvarno, treću godinu zaredom, bilo je nekako, prošle godine su mi rekli da nije nikad bio ispunjeni ovaj vrt Ljetnikovca Cindro, pa sad evo, ja si priželjkujem da bude bar kao lani. Lani Ana pak očarala publiku stranim evergreenovima, svojim pjesmama i francuskim šansonama, te se tako i ove godine odlučila za provjereni recept. Ovdje su mi iz organizacije, iz turističke zajednice nekako dali slobodu da kreiram program kakav želim, što mi je zapravo velika radost da imam slobodu pjevat baš ono što hoću, bez ikakvih pitanja pjevaj ovo ili ono. Tako da smo složili jedan repertoar koji se sastoji od pjesama koje su evo iz ovog ili onog razloga meni drage. Naravno, uz moje autorske pjesme, tu će biti ponešto na engleskom, na hrvatskom, na francuskom, ali onako, uglavnom melodije koje znamo, ali na jedan drugačiji način. Na što su najpozitivnije reakcije? Je li to možda na vaše pjesme? Pa nema tu pravila. Dobro, sad ne možemo reći da su iste reakcije na pjesmu koju su možda čuli par puta u životu, kao i na pjesmu s kojom su odrastali, rasli, zaljubljivali se i tako dalje, prolazili razne faze života. Bilo bi šašavo da uopće si umišljam da je to tako, ali su reakcije, moram priznati, nekako podjednako dobre. Ljudi koji dođu tu podupiru ono što radim, vole ono što radim i autorski, tako da nekako srčano pozdravljaju i te pjesme. Ana je nastupala na brojnim festivalima, Splitskom festivalu, Zagrebačkom, Večerima dalmatinske šansone i ostalima. No ovaj koncert za nju je poseban i neusporediv s ostalima. Koncert na večer koja ne može imati, koja nekako priča za sebe, nema
veze s nekim određenim festivalom ili s nekom manifestacijom, ali zapravo to jesu najbolje prilike da se uzme pomalo od svega onoga što, evo, recimo što sam ja radila, što volim, uz što sam ja glazbeno rasla i da to nekako predstavim ljudima. Venac braćom zove. U petak 9. kolovoza na Opuzenskoj pjaci održat će se 26. festival zabavne glazbe Melodije Hrvatskog juga Opuzen 2019. koji je zasigurno uz Maraton Lađa najznačajniji događaj u ovome kraju. Ove godine odabrano je 25 pjesama koje kao i prethodnih godina odišu dalmatinsko-mediteranskim ugođajem. Festival će ove godine ugostiti više od 100 poznatih izvođača i autora, a također daje mogućnost mladim debitantima da se i oni mogu kvalitetno predstaviti publici. Za autore izvođače predviđene su tri nagrade stručnog ocjenjivačkog suda i publike, nagrada za najboljeg debitanta, najbolje stihove te Grand Prix festivala, koja je nagrada za poseban doprinos hrvatskoj glazbenoj kulturi. Ove godine tu nagradu festival će posthumno dodijeliti Oliveru Dragojeviću. Ove godine uručit će se nagrada koja nosi ime slavnog tenora Vinka Coce, a koja se dodjeljuje pojedincima ili skupinama koji na najbolji način predstavljaju najsjajnije autorske pjevačke izdanke dalmatinskog izričaja. Slijede sportske minute koje je pripremio kolega Hrvoje Šibenik. Poštovani gledatelji, srećan pozdrav. Dobrodošli u sportske minute u vijestima mreže TV Split. Sea Wolf pobjednik je 25. izdanja Torcida Kupa. U finalnom dvoboju svladali su Trapulu rezultatom 3-1. Odmah na startu Sea Wolf je stigao do dva gola prednosti. Jurlina je zabio u petoj, a potom i u osmoj minuti. Orlović je 4 minute prije kraja smanjio na 2-1, međutim priču je zaključio Crnjac pogotkom sa svoje polovice na prazna vrata 15 sekundi prije kraja i veliko slavlje Sea Wolfa moglo je početi. Fešta je trajala dugo u noć. Završilo je jubilarno 25. izdanje Torcida Kupa. Ekipa Sea Wolf uvjerljivo je pobijedila ekipu Trapulu s visokih 3-1. Znate šta, svi mi koji smo u malom nogometu živimo Torcida Kup. Osvajanje Torcida Kupa je nešto što u principu našim ljudima koji su unutar malog baluna znači najviše od svih trofeja koje osvajaju. Svake godine odaziv publike je sve veći i veći, kao što potvrđuju i ove tribine. Evo vidite ugođaja, pogledajte tribine, dupkom pune. Mala tribina za koju znamo, ali niko nije očekivao ovoliko ljudi na velikoj tribini. Više od 4000 ljudi je trenutno, evo, pred početak finala, dugo očekivano, oko 30 dana igranja. Evo nas, tu smo. U samom startu utakmice poveo je Sea Wolf s dva pogotka u petoj i osmoj minuti utakmice. Taj je rezultat stajao na semaforu do 4 minute prije kraja utakmice, kada je ekipa Trapula zabila svoj prvi pogodak. Nastala je srčana borba za prestižnu titulu osvajača Torcida Kupa. Treći pogodak ekipe Sea Wolf, zaključujući pobjedu, dogodio se 15 sekunda prije kraja utakmice. Čudesan osjećaj pobijediti odličnu ekipu. Čestitao bi najprije protivnicima, onda i svojoj ekipi koji su poginuli, kao i gledateljima. Bilo je jako lijepo igrati. Hvala Bogu da je završilo pozitivno za nas. Zabili ste dva pogotka, kako komentirate to? Moji golovi su plod igre mojih suigrača, oni su mi u tom pomogli, mogao je biti junak neko drugi, ovako sam ja zabija dva gola. Pa mislim da ova utakmica zaslužuje ovakav spektakl, ovakve dvije ekipe i da smo pokazali da smo zasluženo osvojili. Kako komentiraš pobjedu, jeste to očekivali? Pa to je finale 50-50, mislim da je danas pobjedila ekipa koja je bila konkretnija. Zabili smo svoje šanse i na kraju zasluženo pobjedili. Došli smo do kraja 25. jubilarnog Torcida Kupa i osvajaču Sea Wolfu, Cafe Bar Sea Wolf, a i svima onima koji su sudjelovali na turniru, veliko hvala i čestitke svima podjednako. Vidimo se do godine. Završeno je finale najvećeg turnira Splitsko-dalmatinske županije. Čestitamo pobjednicima. Darko Bajo, 20-godišnji mladi reprezentativac Hrvatske i jedan od najtalentiranijih košarkaša na ovim prostorima, novi je igrač Splita.
Bajo je stigao iz CDVite, a pripremama žutih priključit će se u ponedjeljak. Iznimno mi je drago što sam stigao u redove nekadašnjeg trostrukog prvaka Europe. Osjećaj da ću nositi žuti dres ispunjava me ponosom, ali i obvezom. Daću sve od sebe da opravdam povjerenje koje mi je ukazao košarkaški klub Split, ali i da zadovoljim ukuse splitske publike. Vjerujem da će ovo biti suradnja na obostrano zadovoljstvo, kazao je 208 cm visoki Bajo. U ovim trenucima započinje finalna utakmica na memorialnom nogometnom turniru Profesor Slaven Jurić u Vranjicu. U finalu se sastaju domaćin Omladinac i Solin. Turnir su otvorili domaći Omladinac i Uskok. Omladinac je slavio rezultatom 2-1. U drugom polufinalnom susretu Solin je uvjerljivo sa 3-0 slavio nad Zagorom. Zanimljivo je da domaćin turnira Omladinac u 17 godina igranja turnira još nije okusio slast pobjednika. Možda im to danas pođe za ruku. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti. Pratili ste vijesti mreže TV Split. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam se obratite putem naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite s nama jer slijedi vremenska prognoza, te naravno i dalje pratite program Mreže TV Split.